Treća dimenzija. Hvala što pratite naš kanal. Treća dimenzija. Novo putovanje, mlad mjesec u raku, astrolog Nevenka Blažik. Nov lunarni ciklus nam počinje 10. jula sa mladim mjesecom na 18. stepenu raka. Ovaj nov lunarni ciklus će predstaviti rasterećenje od prethodnih utjecaja pomračenja, te će tako ovaj mlad mjesec biti mogućnost da pokrenemo nešto novo i bolje u našem životu. Sama postavka mladog mjeseca u znaku svog sjedišta dodatno nas upućuje na to da će sada veliki fokus biti na svemu onome što nam daje osjećaj sigurnosti i zaštite, kao i na svemu onome što je povezano kako na dobar tako i na loš način sa našom zonom komfora i osjećajem smisla postojanja, odnosno svrhe života. Energije pomračenja u naš život donose velike promjene i transformacije. One otvaraju i zatvaraju neka vrata u našem životu i na taj način nas usmjeravaju naprijed. E upravo sada sa ovim mladim mjesecom u znaku svog sjedišta raku, mi dobijamo priliku da učinimo prve korake ka naprijed, ka našem novom putu. Dodatno i sam tranzit Merkura je napokon oslobodio se svoje retrogradne sjenke, kao i napetog aspekt kvadrata sa Neptunom, i na taj način će i on da nam pomogne da na jasniji i organizovaniji način uskladimo nove energije u svom životu i tako realizujemo sebe na najbolji mogući način. Ovaj mlad mjesec će imati samo aspekt sa mundanim planetama, širi kvadrat sa Hironom iz Ovna, širi sekstil sa Uranom iz Bika, širi trigon sa Neptunom iz Riba i širu opoziciju sa Plutonom iz Jarca. Tokom Zenita neće biti uticaj asteroida, ali će zato fiksna zvijezda Vasat biti u konjukciji sa ovim mladim mjesecom. Ova fiksna zvijezda je malefična fiksna zvijezda prirode Saturna, koja se povezuje sa sramotom, lošom srećom i bolestima, te tako istog ugla imamo opomenu da povedemo računa u sebi u narednom periodu. Sabijski simbol na kome će se naći ovaj mlad mjesec u raku pod nazivom je prefinjena aristokratska djevojka se udaje za mladog robusnog proletera. On se povezuje sa usaglašavanjem tradicije i novog poretka, pronalaženje kompromisa, saglasnosti, jer donosi mir između dvije sušte suprotnosti i pod utjecajem je planete Saturn. Također, ovo je stepen savršenog trojstva, tradicije i novog doba koje se pojavljuje preko viših kosmičkih sila, što se lijepo i uklapa u aspekte koje ovaj mlad mjesec ima sa ovim mundanim planetama, transaturnima. Šta nas savjetuje ovaj mlad mjesec u raku? Pod 1. Zažmurite i stvorite sliku one energije koju želite da prigrlite i nosite sa sobom dalje. Energije koje će samo vama da odgovaraju i koje će samo vama da besprijekorno ukažu na sve znake pored puta i na taj način vam pomognu da dođete do željenih ciljeva. Pod 2. Radite na sebi. Pronađite idealan balans između nježnosti emocija i osjećaja koje imate u sebi i čvrstih ograničenja koja su vam potrebna kako bi se održalo osjećaj sigurnosti i zaštićenosti, kako bi sačuvali svoju zonu komfora i na taj način imali čvrstu odstupnicu za naredne životne bitke. Pod 3. Analizirajte koliko volite i želite da budete sami sa sobom u odnosu na to koliko želite da se družite i budete dio neke veće cjeline, jer sada je vrijeme da se i tu napravi skladni balans i da naučite da živite sa sobom, sa svim svojim vrlinama i manama, ali u isto vrijeme i da održite zdrav odnos sa ljudima iz vašeg okruženja. Po 4. Ako ste u potrazi za emotivnim, fizičkim ili duhovnim iscjeljenjem, sada je došlo vrijeme da prihvatite nove energije ovog mladog mjeseca i da obnovite vaš odnos sa majkom prirodom, da se više bavite sobom, ali uz pomoć prirodnih metoda, alternativna medicina, joga, meditacija ili pak jednostavni boravak u prirodi sami sa sobom. Zbog
Zbog utjecaja mundanih planeta, ovaj mlad mjesec će naravno pokazati i nova dešavanja u svijetu. On nam u narednom periodu može donijeti nove zdravstvene protokole, nova pravila vezana za socijalno distanciranje i za mnoge od nas neke nove momente u životu koji su direktno povezani sa društvenim i političkim dešavanjima u zemlji, a vezani su za naš dom i porodicu kao i posao, to jeste sve ono što nam daje smisao u životu. Puno novih momenata koji će nas natjerati da promijenimo neke svoje navike i uvjerenja, kako vezana za naš privatan, tako i za naš javni život, a sve u skladu sa novim promjenama u društvu i svijetu. Neke promjene će nam se dopasti, a neke nimalo neće, ali sve je to samo trenutno, sve je prolazno, kao i sve ostalo u životu. U nastavku poslušajte šta vam donosi mlad mjesec. Za sunce, mjesec ili podznak u ovnu, fokus će upravo biti na domu i porodici i pruženoj novoj mogućnosti da sebi stvorite idealan dom. Biće naravno prepreka, ali na kraju uloženi trud i rad će vam dati novi smisao u životu i naravno novi vjetar u leđa da idete dalje. Sunce, mjesec ili podznak u biku, fokus na vašem načinu razmišljanja i komunikacije sa okolinom, na vašu društvenost i želju za češćim izlaskom iz kuće, a također bit će i uvećan broj događaja u životima vaših rođaka, koji će na posredan ili neposredan način uticati na vaš život i vašu životnu rutinu. Sunce, mjesec ili podznak u blizancima, fokus će biti na pokretnoj imovini, financijama, ulaganjima, profitabilnim poslovnim ugovorima, za neke i rješavanje nekih birokratskih zakonskih procesa koji su vam do sada oduzimali puno vremena i novca. Sada vam je posljednja šansa da odlučite da li ćete ulagati u neki novi projekat ili ne. Sunce, mjesec ili podznak u raku, fokus na vas same, na vaše sebstvo, tijelo, um, dušu. Sada je vrijeme za vas i sve ono što ste odlagali do sada, a što je bilo važno i vezano za vaš osjećaj samopouzdanja, samovrednovanje i samosvijesti, ali i za vaše fizičko i mentalno zdravlje. Iskoristite ove energije da ojačate sebe i da tako budete još uspješnije u narednom periodu. Sunce, mjesec ili podznak u lavu, fokus u narednom periodu će biti na vaše unutarnje biće, tražit ćete više da se osamite, što će biti dosta neuobičajeno za vas, i da se bavite svim onim duhovnim stvarima za koje do sada baš i niste imali vremena. Posjete nekom svetom mjestu ili praktikovanje joge, meditacije i reikija je sada najbolje za vas. Za sunce, mjesec ili podznak u djevici, fokus je stavljen na vaše planove, želje, ambicije. Sada će biti odličan period da pronađete adekvatne pomagače i da ostvarite svoje ciljeve do kraja, posebno ako su oni vezani za vaš dom i porodicu. Isto tako odličan period za odmor, a i želit ćete više da se družite i budete van kuće nego obično, i zato uživajte u novim poznanstvima. Sunce, mjesec ili podznak u vagi, fokus na vaš posao i karijeru će sada biti doveden do maksimuma, sve u vašem životu će se vrtiti oko toga. Iskoristite svoj diplomatski talent i poboljšajte poziciju na radnom mjestu, ili pak dođite do željenog zaposlenja. Samo pripazite da vam posao ne bude izgovor da se ne bavite rješavanjima u vašem domu. Sunce, mjesec ili podznak u Škorpiji, fokus će biti na razvoju vašeg unutarnjeg duhovnog bića. Pojavit će se ogromna želja da se intelektualno nadogradite, da pronađete nove životne istine i da upoznate što više mudrih ljudi koji vas svojim savjetima mogu usmjeriti na pravi put. Također period koji donosi pojačanu intuiciju i vrlo prekognitivne snove.
sunce, mjesec ili po znaku strijelcu, fokus na rješavanju pitanja vezani za sve ono što vas brine ili plaši, bilo da je riječ o emotivnom ili nekom materijalnom pitanju. Sada ćete imati prilike da pronađete uzrok vaših sumnje i strahova kada je riječ o privatnim odnosima, ili pak da pronađete rješenje za neke karmičke, odnosno materijalne dugove koji vas u posljednje vrijeme puno pritiskaju. Sunce, mjesec ili po znaku jarcu, fokus na partnerskim odnosima, bilo da je riječ o emotivnim ili poslovnim odnosima, nova poznanstva, posebno sa ljudima koji često putuju ili su stranci, sada vam mogu promijeniti život u pozitivu. Za neke od vas i javlja se mogućnost promjene mjesta boravka, preseljenja u drugi dio grada ili pak promjene grada ili države. Sunce, mjesec ili po znaku vodoliji, fokus se sada stavlja na vašu svakodnevnicu, vašu rutinu i vaše dobre i loše navike, jer da bi nastavili pravim putem naprijed, sada je vrijeme da se neke stvari vezane za sve to promijene. Također morat ćete u narednom periodu da povedete računa i o svom zdravlju i da ne zanemarujete poruke koje vam vaše tijelo suptilno šalje s vremena na vrijeme. Sunce, mjesec ili pod znaku ribama, fokus se stavlja na vašu kreativnu energiju, ljubav, stvaranje, hobije, druženje, izlaske. Osjetit ćete da se u vama probudila ogromna potreba za lijepim, za stvaranjem, za muzikom, za plesom. Za neke od vas ove energije će probuditi želju za proširenjem porodice, a za neke od vas će donijeti period kada ćete se više nego obično baviti svojom djecom. Astrolog Nevenka Blažik, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.